U organizaciji Hrvatskog ureda za osiguranje i uz partnerstvo Eurizon Asset Management Croatia održana je konferencija Pridružite se ESG revoluciji. Konferencija je ponudila zanimljive odgovore na pitanja kako najpametnije i dugoročno ulagati, imajući u vidu globalne izazove, uključujući one vezane uz klimatske promjene i degradaciju okoliša. Konferencija je okupila brojne domaće i strane stručnjake koji su raspravljali o jednoj od najrelevantnijih poslovnih tema današnjice, te su kroz konkretne primjere i raspravu ponudili korisna rješenja za korporacije i poslovnu zajednicu. Tijekom posljednjih 25 godina, Eurizon je konstantno predan održivosti i kontinuiranim inovacijama. Smatramo da je važno imati podatke na raspolaganju kako ne bismo upali u rizik greenwashinga, a regulacija svakako pomaže u pružanju jedinstvenih modela transparentnosti. Važno je da i poduzeća u koja ulažemo usvoje snažan i jasan model upravljanja, što je nedvojbeno naša posebnost, koja bi nam trebala pomoći u budućnosti dok radimo na ostvarenju naših neto nultih obveza. Mi u Eurizon Asset Management Croatia bit ćemo posvećeni implementaciji tih politika i praksi na hrvatskom tržištu, istaknuo je Marin Hrešić, predsjednik uprave Eurizon Asset Management Croatia. Jedna od tema o kojoj se raspravljalo je Net Zero, to jest o postizanju globalne ugljične neutralnosti te o mogućnostima financiranja ove tranzicije. Tijekom rasprave spomenuto je da je Europska unija pokrenula misiju 100 klimatski neutralnih i pametnih gradova do 2030. s ciljem dostizanja broja od 100 takvih gradova koji će djelovati kao središte inovacija kako bi omogućili svim europskim gradovima da ostvare isto do 2050. Predsjednik uprave Privredne banke Zagreb u svojem je izlaganju naglasio važnost i utjecaj banaka u uključivanje u ESG kriterije, a Intesa San Paolo u tome prednjači. Voditeljica odjela za ESG i strateški aktivizam u Eurizon Capital SGR, Federica Calvetti, sudjelovala je na panelu o novim regulatornim okvirima i greenwashingu, gdje je objasnila kako će europska taksonomija biti ključna u definiranju ekološki održivih gospodarskih aktivnosti te imati ključnu ulogu u održavanju integriteta cjelokupnog zelenog tržišta, stvarajući sigurnost i štiteći od rizika greenwashinga. Mi smo u financijskoj industriji, imamo tu regulativu vrlo jaku, moramo se držati toga, ali evo, kad vidite ovakve neke stvari koje vas ono, podsjete, probate to malo i izvan onoga što morate zapravo dodatno još nešto napraviti. Ajmo svatko napraviti nešto malo, pa kad se to sve zbroji će biti puno. Zaista hvala još jednom svima vama što ste tu bili.